Dobroveče, poštovani gledatelji, započinju središnje informativne minute. Evo što donosim u dnevniku. Udruga branitelja 106. brigade nastavlja s hvale vrijednim akcijama organizacijom ciklusa radionica na temu mentalnog zdravlja za sve zainteresirane. Godina kapitalnih projekata u Našicama, obnova trgova, parkova, vile Greger i dvora Cepejačević. Više o divljanju cijena goriva i hrane te temama koje su obilježile tjedan u novom izdanju 7 u 1, tjednom pregledu Drage Hedla. U organizaciji udruge 106. brigade započela je provedba ciklusa radionica o mentalnom zdravlju, a u okviru projekta Potpora sa socijalne distance. Mentalni poremećaji ne pogađaju samo braniteljsku, nego cjelokupnu populaciju, pa i ciklus radionica namijenjen svim zainteresiranima. Obrađivat će se 5 tematskih cjelina, od kojih su neke primjerice problemi sa spavanjem, psihološka otpornost i suočavanje sa stresom. Radionice se održavaju svakog drugog ponedjeljka u prostorima udruge u ulici Kralja Petra Svačića 36. Tehnologija i razvoj nikada nisu bili jača strana čovječanstva, a mentalno zdravlje nikada slabija. Zadnjih desetljeća psihološka otpornost pojedinaca opada s porastom obveza, gomilanjem stresa, dok mlađi trpe pod pritiskom nerealnih ideala i nejednakosti, a sve je, manje ili više, pogodila i pandemija. Prošlo je dakle vrijeme kada su branitelji bili dominantna skupina sa psihološkim poremećajima, pa je ciklus predavanja u organizaciji Doduše braniteljske udruge namijenjen svima. Mi moramo shvatiti da je COVID-19 učinio određene štete ne samo braniteljskoj populaciji, već svima, svim građanima Osijeka, svim uzrastima, svim spolovima. Taj COVID je uzrokovao da se ljudi povukli u sebe, više se ne druže, nema više onih aktivnosti koje su bile prije COVID-a. Uviđajući to, evo mi pokrećemo jedan dio predavanja. Koja će se održavati kroz 3 mjeseca, svaki drugi ponedjeljak. Ciklus radionica vodit će psihologinja i sama kći branitelja. Ja se nadam da će naš projekt doista potaknuti ljude da se uključe i da rade na sebi, odnosno da osvijeste stanje u kojima jesu i da kad prepoznaju da se jednostavno s nekim stvarima ne mogu sami nositi, da potraže pomoć. Teme za radionice dobro su promišljene kako bi se iz njih mogla izvući maksimalna korist. Vodili smo se nekakvom logikom što bi bilo korisno toj populaciji i prepoznali smo upravo da je važno da oni prepoznaju emocionalna stanja u kojima se nalaze i da im tu ponudimo nekakve alate samopomoći. Onda dalje imamo vještine komuniciranja, znači da razvijemo te strategije komuniciranja koje ne samo da pomažu profesionalno, već kao što sam rekla i u prijateljskim i obiteljskim odnosima. Također imamo temu stresa gdje ćemo prezentirati strategije koje bi mogle pomoći u nekakvim, ovako na prvu ruku, koje pomažu u nošenju sa stresom. Zatim imamo probleme sa spavanjem koji su karakteristični za ovu populaciju. Osim radionica pokrenut je i dežurni telefon jer i razgovor temeljen na aktivnom slušanju ima terapeutski potencijal. Znači, našim ćemo članovima, ali generalnoj braniteljskoj populaciji i njihovim obiteljima omogućiti telefon, znači dežurni telefon koji će raditi ponedjeljkom, srijedom i petkom od 16 do 19 sati. I on će dakle funkcionirati na principu telefonskog savjetovanja. Raspored predavanja može se naći na stranici udruge 106. brigade. Već sada za predstojeći ponedjeljak možemo najaviti iduće predavanje i to na temu vještine komunikacije. 18. listopada, dakle s početkom u 19 sati, u prostorima udruge u ulici Kralja Petra Svačića 36. U Našicama su u provedbi nikada veći projekti. Svi oni koji se sada provode, poput primjerice obnove i uređenja parka dvora Cepejačević, stvaraju bolju vizuru grada, ali i otvaraju brojne mogućnosti za mnoga kulturna i društvena događanja, s prilikom za dodatni razvoj turističke ponude. Na tim projektima koji se izravno tiču poboljšanja grada, već godinama radi Razvojna agencija NARA.
Našička razvojna agencija NARA već godinama funkcionira kao potporna institucija poduzetnicima, ali s druge strane njihov se rad može vidjeti u velikim projektima koji su od iznimnog značaja za budućnost grada. Jedan od najvećih je projekt Parkovni biser iz Slavonije, a najveći obnova i rekonstrukcija dvoraca Pejačević vrijedna 100 milijuna kuna. Cilj obnove je stvaranje tog nekog, kako bi rekao, uz taj kulturni dio, stvaranje nekog turističkog sadržaja za budućnost grada Našica, s kojim bi, ajmo reći, povećali taj turistički dio i privukli, naravno, posjetitelje u grad Našice. U Našicama su tako u provedbi nikad veći projekti koji će stvoriti zasigurno bolju vizuru grada, ali i otvoriti brojne mogućnosti za mnoga kulturna i društvena događanja. Uz infrastrukturne tu su i oni koji se tiču edukacije, a pri kraju je i projekt Info EduNet za kojeg su poduzetnici iznimno zainteresirani. Našička razvojna agencija provodi projekt Info EduNet, baš smo pri kraju, ali s obzirom da nam se pokazao kao jako dobar projekt gdje smo radili informiranje i savjetovanje sa poduzetničkim sektorom, znači naša poduzeća, ali i obiteljska poljoprivredna gospodarstva, odlučili smo i dalje provoditi te radionice i informirati naše poduzetnike sa svim natječajima, ali i kroz neku savjetodavnu funkciju u poslovanju poduzeća. Stvaranje pozitivne poduzetničke klime iznimno je bitno Našičkoj razvojnoj agenciji, kao i svakoj, i zato su već u pripremi novi planovi. Budući planovi su sa ovim nekim novim programskim razdobljem svakako razvoj poduzetništva i naravno kroz ovaj ruralni razvoj, razvoj naše poljoprivrede i naših OPG-a i poduzeća koja se bave sa primarnom poljoprivrednom proizvodnjom. I time bi trebali biti direktno involvirani kao potpora poljoprivrednicima u svim budućim natječajima koji će omogućiti njihov rast i razvoj u gradu Našicama. Posljednjih godina STEM područje sve više dobiva na značaju. Kako bismo jednoga dana imali što je moguće više stručnjaka iz ovih polja, s edukacijom je potrebno startati od malih nogu. Prepoznali su to u Europskom domu Vukovar, te su u suradnji s brojnim partnerima osmislili projekt Život u pokretu. Cilj je projekta kreiranje novih inovativnih STEM sadržaja što doprinosi jačanju kapaciteta organizacija civilnog društva za popularizaciju STEM-a među krajnjim korisnicima, odnosno djecom osnovnoškolskog uzrasta. Trajeće 2 godine i provoditi se na nekoliko razina. Jedna razina je obnova prostora i opremanje suvremenih kabineta. Kabineti će se zvati Prika i Teka i bit će opremljeni uređajima i sredstvima za rad za biologiju, kemiju, matematiku, fiziku i određene inženjerske tehnologije. Svi sudionici bit će podijeljeni u timove koji će raditi na izgradnji programa za jačanje kapaciteta, a u sklopu toga organizirana su i studijska putovanja u Hrvatskoj, ali i van granica. Kroz narednih godinu dana timovi će imati mogućnost vidjeti i uzeti iskustva dobrih praksi iz Varaždina, iz Italije, iz Barcelone, iz Stuttgarta i na kraju ćemo evo i jednu konferenciju u Splitu raditi. Tako da doista nam je jako značajno da prikupimo iskustva dobre prakse, nešto što je već negdje primjenjivo i svakako primijeniti u gradu Vukovaru kako bi Vukovar išao u korak s europskim i svjetskim standardima. STEM područje sve više dobiva na važnosti proteklih godina, stoga ne čudi da se rade projekti kako bi ih se dodatno populariziralo. Među svim područjima najpopularnije u posljednje vrijeme IT industrija. IT je najvažniji tu, dakle, u STEM-u, ali najvažniji pokazatelj toga što ste vi rekli je u stvari broj tvrtki koje rastu sa trenutno u Osijeku i koje zapošljavaju i naše studente i u neku ruku u kojima naši studenti postaju i rukovoditelji, nositelji velike projekata i oni koji stvari drže ovaj veliki dio, kako bi to rekao, dakle, mogućnosti da se mladi ljudi zaposle i da se negdje nađe ovdje, da se ne moraju seliti. Ja ću kasnije pokazati brojeve kako to stvari izgleda zaista u Slavoniji. Nije potrebno otići odavde, nije potrebno tražiti neke bolje radne mjesta, sve se može odavde napraviti, ali kažem, STEM to omogućuje. No prije odlaska na fakultet valja djecu u osnovnoškolskom uzrastu zainteresirati za ovo područje i pokazati im kakve mogućnosti nudi. Grad Vukovar od preuzimanja osnivačkih prava nad osnovnim školama je u startu imao u planu
učiniti nešto više u radu sa darovitim učenicima i u konačno neki cilj nam je bio centar izvrsnosti, tako da ovo vidimo kao jedan početan korak prema tome, jer ćemo u centru grada dobiti jedan izuzetan prostor kojeg ćemo adaptacijom učiniti pogodnim za rad sa darovitim učenicima i za jedan takav STEM centar u budućnosti. Projekt je vrijedan približno 2 milijuna i 800 tisuća kuna, a EU ga sufinancira s 2 milijuna i 350 tisuća. IT sajmom, odnosno završnom konferencijom održanom u Vukovaru, predstavljeni su rezultati dvogodišnjeg europskog projekta prekogranične suradnje IT Community Region. U okviru projekta stvorena je IT platforma za potporu prekograničnoj IT poduzetničkoj zajednici. Projekt je vrijedan nešto više od 524 tisuće eura. Nositelj je Otvoreni univerzitet Subotica, a partneri Vukovarska razvojna agencija, Učilište Studium i Regionalna razvojna agencija Panoreg iz Subotice. Zaploviti poduzetničkim vodama često zna biti pothvat pun pitanja i nepoznanica koje treba što prije savladati. Želite li da vaš poslovni pothvat bude priča o uspjehu? Kako bi takvih uspješnih priča bilo što više u okviru dvogodišnjeg EU projekta prekogranične suradnje IT Community Region, stvorena je IT platforma za potporu prekograničnoj IT poduzetničkoj zajednici. Platforma je namijenjena svim freelancerima i poslovnim tvrtkama, njihovom povezivanju. Svi freelanceri mogu naći na IT portalu sve informacije kako otvoriti tvrtku, gdje se registrirati, gdje pronaći pečat, koliko novaca im treba za otvaranje obrta, trgovačkog društva. Osim toga imaju i dodatne alate gdje mogu učitati gotove predloške za sklapanje poslovnih ugovora. U ovom projektu mi smo bili izvođači praktičkih radova, mi smo skupa sa URO-om pomogli da se osmisli projekt, sadržaj projekta u smislu tehničkog sadržaja, načina korištenja, načina pristupa i na kraju smo, kažem, po njihovim željama izveli taj portal da bude onako kako su oni to zamislili. Platforma ima i oglase kao komunikacija između poslodavaca i posloprimaca, a sadrži i forum na kojemu se mogu razmjenjivati iskustva korisnika. Možemo reći da već sad imamo jako puno korisnika iz Hrvatske, Srbije, Bosne i Hercegovine, čak i iz Mađarske. I zaista vjerujemo da ćemo uspjeti u ovom našem cilju projekta da prekogranično povežemo te naše freelancere. Oni su došli sa idejom, došli su sa dosta dobrim planom i idejom. Mi smo malo pomogli nekim savjetima kako bismo to mogli izvesti, da bi na kraju dobili, kažem, takav portal. Ja. Osim formiranja IT platforme, kroz projekt je proveden i čitav niz drugih aktivnosti. U sklopu projekta odrađeno je nešto više od 15 radionica, napravljeno je preko 10 webinara, 10 sesija, to je video materijala, 8 alata, rađene su radionice 3D modeliranja, proizvodnja zvuka i svega ostalog. I osim toga, evo, opremljene su 3 učionice gdje će se održavati poslovni sastanci, provoditi radionice i sve ostalo. Za ovaj projekt utrošeno je 524 tisuće eura, a svi sadržaj na IT platformi za potporu prekograničnoj IT poduzetničkoj zajednici su besplatni. Prije vremenske prognoze, 7 u 1, novi tjedni pregled, Drage Hedla. Hoće li uskoro na benzinskim crpkama stajati naoružani zaštitari poput onih u draguljarnicama ili zlatarnicama? Cijena crnog zlata, kako neki zovu naftu iz koje se prerađuje dizel i benzin naš svagdašnji, vinula se do nebesa odakle padaju povijesno visoki računi koje sada plaćamo za spremnik goriva. Vlada je morala reagirati pa je privremeno onemogućila nova poskupljenja goriva. Oni s dužim pamćenjem znaju kako takva ograničenja izazivaju umjetne nestašice, pa gorivo umjesto da završi na pumpama, čeka u spremištima da se cijene odlede. Možda se, kažu oni sa smislom za humor, sve moglo riješiti drugačije. Građanima treba omogućiti da spremnik benzina plaćaju na rate, onako kako to omogućuju brojne trgovine, na 3 ili 6 puta. Pa kako cijene rastu, povećava se i broj rata. Bilo bi dobro kada bi rasle samo cijene goriva, a sve drugo mirovalo. No, benzin je vrag. Ne samo što lako plane kad mu približite šibicu, već zapali i sve ostalo.
U svakom proizvodu ugrađen je dobar dio cijene benzina, jer gorivo je potrebno u poljoprivredi, industriji, naravno transportu, kako bi sve ono što kupujemo stiglo do polica. A kad sve poskupi, kad cijene podivljaju, onda i vlada mora nešto učiniti, pa se tako ovih dana oglasio i ministar rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike Josip Aladrović, najavivši kako će do kraja mjeseca biti donesena odluka o povećanju minimalne plaće. To će svakako obradovati one s minimalcem, ali zabrinjava one koji razumiju što to znači. Kada počne utrka cijena i plaća, plaće ostanu kraćih rukava, jer takva utrka uvijek proizvede aždaju s puno glava zvanu inflacija. A takva ždaja ima sve odlike onih i strašnih priča. Na mjestu gdje odsjećate jednu glavu, narastu dvije nove. Vrhovni sud prošlog je tjedna donio presudu kojom je HDZ proglašen krivim za slučaj u javnosti poznat kao Fimi Media, pa će stranka morati vratiti priličan novac kojeg je iz državnih tvrtki i pojedinih ministarstava nezakonito uzela u vrijeme bivšeg premijera Sanadera. Sva je sreća što stranke, za razliku od njihovih šefova, ne mogu u zatvor, jer kad bi se to dogodilo, imali bismo pretrpane zatvore i tisuće praznih fotelja. HDZ-u sada ostaje zasukati rukave i vratiti novac kojeg je presudio Vrhovni sud. Jedino kako to može jest povećati članarinu. Sva sreća pa će vlada uskoro povećati minimalac. Nije samo presuda HDZ-u pokazala kako naše pravosuđe postupa po zakonu, pravično i strogo, bez obzira o kome se radilo. Tako je u tjednu iza nas presuđena ne samo vladajuća stranka, već i 55-godišnji stanovnik Nina, koga je Općinski sud u Gračacu osudio na 15 dana uvjetne kazne zatvora i oduzimanje protupravne imovinske koristi od 60 kuna, koje je, govoreći da je gladan, isprosjačio od troje sugrađana. Njima će novac biti vraćen, a Kninjanin neće u zatvor ako u sljedećih godinu dana ne počini sličan ili teži prekršaj. Ne znamo kakvo je uputu o pravnom lijeku propisao sud, ali ne bismo se čudili da glasi: ugledaj se na mnoge Hrvate, pa umjesto što prosiš, skupljaj boce po kontejnerima. Inflacija nam ne prijeti samo kad su u pitanju troškovi života. U tjednu iza nas značajno je porastao i broj oboljelih od COVID-a, pa smo samo u jednom danu prešli broj novozaraženih koji se popeo na više od 2000. Rastu, nažalost, i brojke umrlih i kao da se vraćamo u stanje najtežih dana pandemije. O cijepljenju se sve manje govori, a antivakseri preuzimaju inicijativu. Ne samo u Hrvatskoj, već posvuda u Europi i ostatku svijeta. Domaći su smislili novu taktiku. Sada se okupljaju pred stanovima onih koje smatraju odgovornima za provođenje epidemioloških mjera. Za sada su došli do vrata ministra Vilija Beroša, pa ih je morala rastjerati policija. Zbog takvih možda nas čekaju nove epidemiološke mjere. Zabranjeno je okupljanje više od 5 osoba pred domovima članova nacionalnog stožera. Ne okupljaju se samo antivakserski prosvjednici pred vratima ministara, okuplja se i hrvatska oporba. Eto, u tjednu iza nas okupili su se i zauzeli, moglo bi se reći okupirali, saborsku govornicu i tako onemogućili rad parlamenta. Oporba ne želi kandidata kojeg vladajući predlažu za novog ravnatelja Hrvatske radiotelevizije, te su u znak prosvjeda okupirali saborsku govornicu i ondje se ukopali, čvrsti i postojani kao kositreni vojnici. Bio je to rijedak, ali lijep prizor iz Sabora. Toliko zastupnika na jednom mjestu već dugo nismo vidjeli. Za razliku od uobičajeno praznih saborskih klupa, eto sada naših zastupnika, onih koje smo birali, na svom radnom mjestu. Punobrojniji od hrvatske oporbe u Saboru bili su navijači naše nogometne reprezentacije koji su se, njih 10.000, okupili u Osječkom gradskom vrtu da bi bodrili vatrene u duelu sa Slovacima. I nekako nisu baš uspjeli. Bodrili su bodrili, ali i pomodrili od hladne kišne večeri, pa je na kraju sve ispalo nekako pokislo. Nismo pobijedili Slovake. Izmiče nam prvo mjesto u kvalifikacijskoj skupini za svjetsko nogometno prvenstvo sljedeće godine. Sada sve ovisi kako ćemo odigrati s Rusima u Splitu sredinom sljedećeg mjeseca. Valjda tamo neće padati kiša kao u Osijeku pa ugasiti vatrene, očito nedovoljno otporne na vodu.
Novi tjedan započinje pretežno sunčanim vremenom. U unutrašnjosti zemlje početkom dana bit će mjestimične magle koja se ponegdje može zadržati i u dijelu prije podneva. U kopnenoj Hrvatskoj puhat će slab vjetar sjevernih smjerova. Jutarnje temperature zraka u unutrašnjosti između 1 i 4, na istoku moguće i malo više, a u najtoplijem dijelu dana očekuje nas od 13 do 17 Celzijevih. Pratili ste Dnevnik Osječke televizije. Ugodan ostatak vikenda. We'll be right back.